Austrijski kancelar Kurz danas je rekao, svima nam mora biti jasno da ovo nije spor između kršćana i muslimana ili Austrijanaca i imigranata. Ne, ovo je borba između goleme većine koja vjeruje u mir i nekolicine koja želi rat. Ovo je sukob civilizacije i barbarizma. Jučerašnji napad u Beču. Gospodine Gorec, prema planiranju i izvršenju, sve to podsjeća na Pariz 2015. ali i Brisel kasnije. Osnovni je problem, ja prije svega osobno ne vjerujem da je ovo moguće brzo riješiti. Ponijelo ga, prenijelo ga, prekucao pravi smisao znanja, prekucao. Jer koliko se god vi od njega ograđivali, ne ograđivali, oni će nam uvijek reći vaše. A možemo mi izlaziti na televiziju, možemo izlaziti i u novine, nije naš pomanito, laki, naki džaba. Oni će vas da upru prstom u vaše. Što se prije pomirimo sa tom tmurnom istinom, da nažalost jeste naše, eto čuli smo, uglavnom jedan od njih je ubijen, taj što je otkinuo ženi glavu u crkvi. Znači, bolan, ako vjeruješ u Allaha i slijediš Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je ona rukom crtala sve te kartune i sve to što nam rade i pišu i blate našeg miljenika Mustafu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, odgovarat će Allahu, inša Allah, pa će odgovarati hilafetu i halifi ako Bog da, a sve do tada. Znači, kao što je rekao naš Mustafa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ne smiješ ruku dignut na ženu svoju vlastitu, ne smiješ je udariti, u islamu zabranjeno. Ne smiješ ruku dignut na ženu svoju vlastitu, ne smiješ je udariti, u islamu zabranjeno. Pa Hajvanu jedan kot je rekao da je dozvoljeno ući u crkvu i zaklat, ubiti ženu i glavu i otkini konju jedan. E pa ona gospođa što si joj glavu otkino, budalo jedna. Budalo jedna, budalo jedna. Allah ti se smilovao, jak su te ubili da ti džene da, šta ću, i ti si naš, ne mogu te se odreći da hoću. Pa Hajvanu jedan kot je rekao da je dozvoljeno ući u crkvu i zaklat, ubiti ženu i glavu i otkinuti. Allah ti se smilovao, jak su te ubili da ti džene da, šta ću, i ti si naš. Osnovni je problem, ja prije svega osobno ne vjerujem da je ovo moguće brzo riješiti. U Francuskoj ćete staviti pred svaku crkvu dva naoružana policajca, to ne rješava ništa. Osnovni je problem, onako kako ja vidim, je zapravo... Jer pogledajte, ajmo pogledati živote Isusa Krista i Muhameda. Kako su završili? Isus je završio na križu, prognan, sljedbenici se razbježali u tišini, posakrivali se. Muhamed je završio kao vrhovna, sudska, vojna, politička, svakojaka vlast. Što Isus, sin Boži, utjelovljenje vjere same, savršenstvo i punina vjere, što nije ispravrtao sve planine ovoga svijeta? To očito nije poanta vjera. Nego da ćemo činiti dijela koja i on čini. I pazite, i svjedočanstvo svetaca, i svjedočanstvo mučenika, svjedočanstvo nebrojenog mnoštva samozatajnih majki, očeva, baka, djedova i tako dalje, kroz cijelu povijest crkve, upravo su vam, daju vam to svjedočanstvo. Muhamed je završio kao vrhovna, sudska, vojna, politička, svakojaka vlast. Islam nema vertikalnu hijerarhiju. Ko je glavni sunit? U katoličkoj crkvi glavni je papa i oni ispod pape slušaju. Ovdje nema te hijerarhije i što se onda događa? Vi zapravo u džamiji, vlasnik džamije angažira onoga koji će propovijedati petkom. Vi Kur'an možete čitati na različite načine. Bibliju nemojte čitati ili Sveta pisma, jer će vas tamo nekakva kongregacija za nauk vjere će vas izopćiti.
Ovdje vas ne može izopćiti jer se ne zna ko je. I to je problem, mislim, bez takve nekakve, šta može država Saudijska Arabija napraviti ili ne znam, bilo koja od tih država, gdje je vođa sunita, ko je taj šef koji izde direktivu? Nema ga, nema ga. Druga stvar, uopće u toj islamskoj kulturi je odvojenost države od crkve koju mi tako jako zagovaramo. To ne postoji. A ja se obraćam iskrenom narodu Francuske da vam se zahvalim u svoje ime. Ispred ummeta kojim sam halifa, hvala vam za sve ove godine što trpite ove naše Alžirce, Marokance, ove one Turke, Bangladešce, Indijce, nema koga više nema od naših u toj vašoj Francuskoj. Davali ste im, znači, i posao, davali ste im i krov nad glavom, davali, pružili ste im sve. Jes da oni kažu, naša je Francuska, pošto je Allah rekao, jes naša, cijeli svijet je naš, a pošto je Allah rekao, jes naša, cijeli svijet je naš, ali ipak, sve dok nisam ja u Parizu, znači, ili dole u Nici negdje, znači, njihova je. Ja im je ko halifa dajem, njihova je. Prema tome, ne možete vi odvojiti crkvu od države, znači nešto laičko napraviti, pa tu nek vam bude džamija, tu će moja ženska prava. To ne ide zajedno, to ne postoji, to je nemoguće. I tu vidim veliki problem, međutim, to ne može Europa, to ne može Europska unija riješiti, to ne može, ne znam ko to može riješiti. Drugi je problem taj što zaista kontrola nad džamijama. Evo, vi ste rekli malo prije, ja se za s tim ne slažem, postoji to moguće tumačenje po Kuranu. Pazite, Kuran priznaje Mojsija, priznaje Isusa. Profet, prorok Muhammed je posljednji. Preko njega se Bog posljednji puta obratio čovjeku i više neće. I vi to trebate priznati. To znači, kad mir će biti kad svi pređu na islam. Onda će stvar biti riješena. To je jedno od mogućih tumačenja. I sad kako? Vi ovoga ne možete kontrolirati, možete ga protjerati. Jel, ajde, ako ga, ali kak sad, zašto je, to je tumačenje. Ne postoji nekako službeno tumačenje, pa idete pitati kongregaciju za nauk islama, je li to ovo, je li ovaj heretičar ili šta je on to. Ne može. Prema tome, sve što je druge vjere, ove, što je poznat, što je kršćan ili židov, to je neprijatelj, gotovo, točka. To je jedno od mogućih tumačenja. I tu je taj izvor jedan permanentni radikalizacije i to Francuska pokušava nekako riješiti da uvede nekakav sistem da se te imame stavi pod nadzor. Ali vam to jako teško ide. Mislim, kako ćete to izvesti? Ali sigurno, barem kada je riječ o Europi, o tim naraštajima, ovdje koji rastu, kad vi pogledate, ipak u golemoj većini su ti mladi ljudi koji su to rade, oni su zapravo rođeni u Europi. Uh-huh. I tu je problem, znači postavlja se pitanje integracije uopće tog procesa, međutim bojim se da je sada prekasno o tome razmišljati. Recimo, ne znam, evo, Alžirci su počeli dolaziti u Francusku još nakon Prvog svjetskog rata. Prva džamija je otvorena 1926. u Francusku, danas ih ima negdje oko 2500. Ali zapravo, kad su ti radnici masovnije počeli dolaziti ovdje, nije bilo odgovarajuće politike, prihvata, pokušaja uklapanja. I vi zapravo danas, ako je riječ o Francuskoj, koju bolje poznam nego Austriju, tamo zapravo imate masu ljudi, mladih, kojima su tata, mama, dida došli iz Maroka, Tunisa, da, najviše iz Alžira, koji nemaju nikakvu profesiju. Nisu ništa. Jer u Francuskoj morate ići u školu do 16. godine. Nakon toga ne morate ići u školu. Da li ste vi do 16. godine završili tu školu? To nema veze. I vi se nalazite u jednom svijetu. Vi ste zapravo nepismeni. I nemate nikakvu struku i sad bi htjeli raditi. To dobro plaćen posao. Naravno, ne možete dobiti nikakav posao, kamoli dobro plaćen. I neka vam se nađe u ovoj džamiji koja vam je najbliža, nekih imam koji ima tog svoje, to tumačenje islama malo radikalnije, to je eksplozivna smjesa koja taj čas može eksplodirati. Uh-huh. Vi to ne možete. Kako u Francuskoj negdje ima oko
nešto više od 5 milijuna muslimana. Međutim, to se ne zna koliko ih ima, jer je Francuska građanska država i vjera je vaša privatna stvar. Niko vas u Francuskoj ne smije službeno pitati koje ste vjere. Prema tome, neka ih ima i 3,5 milijuna, ne bih ima između 3,5 i 5. To je ogromna masa ljudi. Kako ćete vi to policijski nadzirati? To je nemoguće. Kad smo kod Francuske, kolega Matković, je li problem u njihovoj migrantskoj politici? Sigurno. Jer Francuska je nakon Drugog svjetskog rata, bilo je jasno, zemlja je bila dosta srušena, trebat će radne snage i poslodavci su počeli, nisu ti ljudi došli sami od sebe, ti iz Alžira, iz subsaharske Afrike, nego su ih poslodavci zvali kad nisu mogli nabaviti dovoljno Portugalaca, Španjolaca ili Talijana, to je tada još bilo sve francuske kolonije. Oni dolaze. Međutim, dogodilo se ono s čim se nije računalo, a to je da će oni ostati ovdje. Trajno će ostati. I tu je zapravo, recimo, generalu de Gaulle, jer se to u njegovo vrijeme počinje, tada su tih 30 zlatnih godina francuskih, on jedno nije htio da mu oni dođu živjeti u centar grada. Pa je počeo onda ovakve nekakve satelitske naselja, spavaonice graditi. Tu se oni naseljavaju. Oni su prvo živjeli u neljudskim uvjetima, pa čak francuska država počela graditi kao nekakva, ajmo reći, samački hotel bi to rekli. Kasnije su niknula naselja jer su prvo dolazili samo muškarci. A onda su dolazili, onda taj zakon o ujedinjavanju obitelji, polako su počele dolaziti njihove supruge i djeca. I što se dogodilo? Nije postojao nekakav plan, nema ga ni danas, da se ta djeca uklope u novi sustav vrijednosti. On ga, barem da ga zna, mislim, ne da ga, on blok ga odbija. S druge strane, nastoje jedno izvjesno razočaranje, jer to ipak nije med i mlijeko, kad ste vi došli tamo iz Alžira, Maroka, sad nije to baš da ćete zarađivati 1000 franaka ili eura, mora se raditi, a i taj rad baš nije nešto, Bog zna kak, plaćen. Naravno, vi se onda osjećate poniženo, vređeni ste. Šta je to? Sistem školstva je takav, da, možete sa 16 godina idete u školu, posle izađete. Međutim, šta se dogodilo? Dogodila se jedna promjena tehnologije. Jel, tekstilna industrija, ovo što je zapošljavalo fiziku, lopatu, metalurgija, nema je više u Francuskoj, tekstilna industrija, nema, propala, kemijska industrija. Dogodilo se, ali se pojavile nekakve nove djelatnosti koje zahtijevaju informatičku pismenost. Kaj ću ja s vama? Vi niste zanimljivi, ne možete biti čuvar uopće. Ja sam snimao prije 10 godina tamo gdje onaj čuveni Stade de France. Tamo je prije bio nekakav Janko Gredelj, zapušteno područje. Oni su napravili veličanstveni stadion, nogometni, i tamo je nekakva, ajmo reći, radnička, nekakva poslovni dio Pariza. Oni nisu mogli u tom Saint-Denis naći kvalificirane ljude, nego ljudi iz Pariza dolaze u Saint-Denis. Čak i čuvari nisu tamo, jer da bi položio ispit, mora znat pisat da bi ti ja dao pištolj pa da me čuvaš tamo. Tu je problem. Nema nekakvog rješenja hitnog. Od 90-ih je to baš aktualno pitanje. Postoji područja, predgrađa ili četvrti u velikim francuskim gradovima ili europskim gradovima gdje naprosto Bijelac ili Francuz ili Njemac ili Belgijac ili Bijeli Englez, ako mogu se tako izraziti, ne smije ući. Postoji tu neke kodekse ponašanja koji već neki mnogi govore o nekoj prešutnoj islamizaciji Europe u onom negativnom smislu riječi. Postoji jedna velika studija koja je objavljena prije 90. godina koja nosi naziv Izgubljeni teritoriji Republike. Dakle, Francuska vidi da neko stanje okupacije. Ono što je se promijenilo u svemu tome je što ovaj diskurs prije 20 godina, prije 10 godina, prije čak i 5 godina bio bi kvalificiran kao islamofobski i ksenofobski. Danas taj diskurs svi ga uviđaju u Francuskoj i to doista postoje
jedan društveni problem kojim se treba politika suočiti. To je prvo. Drugo, ta vrsta etnoseparatizma, kako se to govori slučno, dakle, vidite, etničke skupine koje jesu, mnoge od njih Francuzi po državljanstvu, zapravo se ne žele uklopiti u francusko društvo, se separiraju. Macron je imao jedan govor o tome prije mjesec dana, kroz koje će se on boriti protiv separatističkih tendencija u Francuskoj. To je prije svega mislio, evo, na etno-religijski separatizam od pojedinaca. Najviše muslimana u Europi ima u Francuskoj, oko 6 milijuna, a najviše ih ima na jugu, osobito oko Marseja. Marsej malo što ima još francuskoga u njemu. The thing is, what most people don't understand is that there are so many of us growing up in Europe who are not free to be ourselves. We're not allowed to be who we are. We are not free to marry or to be in relationships with people that we choose. We can't even pick our own career. This is the norm in the Muslim heartlands of Europe. Even in the freest societies in the world, we're not free. Our lives, our dreams, our future does not belong to us. It belongs to our parents and their community. I found endless stories of young people who are lost to all of us, who are invisible to all of us, but who are suffering, and they are suffering alone. Kids that we are losing to forced marriages, to honor-based violence and abuse. So eventually I realized, after several years of working with these young people, that I will not be able to keep running. I can't spend the rest of my life being scared and hiding, and that I'm actually going to have to do something. But with that topic, I also recognized that I was going to have to face my worst fear: the brown men with beards. Similar men to the ones that have hounded me for most of my life. Men that I've been afraid of most of my life. Men that I've also deeply disliked for many, many years. So I spent the next 2 years interviewing convicted terrorists, jihadis, and former extremists. What I already knew, what was very obvious already, was that religion, politics, Europe's colonial baggage, also, you know, Western foreign policy failures of recent years, were all a part of the picture. But what I was more interested in finding out was, what are the human, what are the personal reasons why some of our young people are susceptible to groups like this? And what really surprised me, instead of the monsters that I was looking for, that I was hoping to find, quite frankly, because it would have been very satisfying, I found broken people. Just like Banaz, I found that these young men were torn apart from trying to bridge the gaps between their families and the countries that they were born in. I found wounded human beings. There's an African proverb that says, if the young are not initiated into the village, they will burn it down just to feel its warmth. I would like to ask to Muslim parents and Muslim communities, will you love and care for your children without forcing them to meet your expectations? Can you choose them instead of your honor? Can you understand why they're so angry and alienated when you put your honor before their happiness? Pa mislim da je, mora se tražiti dugoročno rješenje. To se ne može riješiti diplomatskim sporazumom preko noći. Treba, Europa bi prije svega trebala, to je neko od vaših gledatelja rekao, moramo da govoriti neku zajedničku dugoročnu politiku, pa da ti ljudi više nemaju potrebu dolaziti u Europu. Subsaharska Afrika, tamo Francuska vodi rat već 7 godina, Islam. Čemu? Zašto? Mislim, uvijek će tamo generirati se novi. Međutim, to je nešto što ne može jedna država sama riješiti. To mora biti neka zajednička dogovorna politika. Ja mislim da represivne mjere neće dati rezultata. I vi ne možete sve te pohapsiti. Velim, u Francuskoj ima bar 3 milijuna ljudi između 16 i 22 godine koji su nepismeni, gnjevni, bez posla. Kako ćete ih nadzirati? Nikad. Ne biti ih sve pohapsiti. Ne? Tako da, mislim, suradnja, apsolutno suradnja, iako ne vjerujem
u ovu suradnju sa Saudijskom Arabijom. Ali uglavnom Evropa bi trebala donijeti neku dugoročnu zajedničku politiku koja će uključivati i obrazovanje. Uvijek dolazimo do istih komentara. Dakle, muslimani su opasnost, sukob civilizacija. Interesantno da slične komentare imamo kad čitamo muslimanske portale, recimo u Bosni i Hercegovini ili u zapadnoj Europi. Dakle, što iza toga stoji? Ne samo sukob civilizacija, ako hoćemo, iako taj pojam bi se trebalo razjasniti, nego mogli bismo govoriti o sukobu neznanja. Nijedni ni drugi ne znaju gotovo ništa ni o drugima ni o sebi. Dakle, da bi se to neznanje riješilo, potrebna je edukacija. Edukacija, recimo konkretno od škole do medija. Zapravo i oni u tim okolnostima se po prvi put na licu mjesta suočava i sa ovom islamskom grupacijom s kojom do tada nije imao nekih konkretnih susreta, ali je imao raznoraznih informacija i dezinformacija. Uh-huh. Jer s islamskom vjerskom zajednicom u Zagrebu sa šefkom Omer baš imao odlične odnose i nije mu bilo jasno što se to događa dolje. Vjerojatno je i to stvorilo i neke njegove stavove o ratu muslimana i bošnjaka poslije i odnosu Hrvatske prema Bosni i Hercegovini. Da. Rejsul Ulemu Mustafu Cerića će pitati u jednom razgovoru kako bi to izgledalo da se neka formacija, hrvatska formacija, vojna formacija zove katoličkom ako se ove zovu muslimanskom i muđahedinskom. Da, to mu nije bilo jasno taj islamski radikalizam s kojim se on nije dotada susretao, jeli, i pod pritiskom raznih informacija koje je dobivao o tim odnosima, on je bio iznenađen, šokiran da može se ići tako duboko, radikalno vjera miješati u rat i ratne postrojbe i ratnu politiku. Za njega je to bilo nezamislivo. I to je kod njega stvaralo nedoumice što se to u Bosni i Hercegovini događa. Trgovac ti laže sa smijehom, žena laže suze prosipljući, niko krupno ka Turči ne laže. Nego Bakir Izetbegović daje intervju i mrtav hladan kaže kako je oca pokojnog Aliju pitao, u Ženevi je potpisao nekakav sporazum, pitao ga pa što jesi ti normalan, šta to potpisuješ? On mu je rekao, nema problema, ja sam to potpisao i onako se s tim ne slažem i neću se toga pridržavati. Ali između njega i Tuđmana je bio upravo u toj pritvornosti. Što je on bio čovjek kojim se nije moglo ništa vjerovati? S kojim danas jedno dogovorite, sutra to ne vrijedi. Prekosutra nešto treće opet ne vrijedi. I ovi to nisu mogli jednostavno niti razumjeti. Tuđman čovjek koji je bio, njegovi neprijatelji svašta o njemu govore, ali nikad ne kažu da je bio lažac. Znači čak mu prigovaraju što je govorio sve otvoreno kao nije trebao. Pa što je snimao razgovore? Pa snimao je zato da ostane, da ne bude sutra kemijanja šta je ko rekao. Na kraju krajeva, kako ljudi mogu povjerovati ako ne čuju? Kako mogu čuti ako nije izgovorena riječ? Kako može biti izgovorena riječ ako nema propovjednika? Evo ga, vidiš, moramo propovjediti, moramo javno govoriti, moramo javno razmišljati, moramo javno analizirati. Kad kažem javno, onda ne mislim na prostor javnosti kako se on danas oslovljava, nego na crkvu. To je moj prostor javnoga. To je moja voda u kojoj se ja osjećam kao riba. To je moj zrak kojega ja udišem i u tom prostoru ja razgovaram. Dakle, ja nisam postavljen da bih dijelio lekcije onima drugima. To je pun kufer, to ništa dobra crkvi nije donijela. Ali zar niste pozvani propovijedati onima koji nisu dio crkve? Stalno. Stalno. I onda uvijek kažu nastradat ćeš. Nemoj one. Stalno. Pozvan sam. I to naravno, oni će to ovo najčešće shvatiti krivo. Jer oni kažu ja imam pravo na to što jesam. I to ja priznajem to pravo. Ja nemam razloga dovesti pravo. U tome ja sam vam rekao. Ono na što on nema pravo. Na laž. Na obmanu. Na zabludu. To nije dostojno čovjeka i na to čovjek ne može imati pravo. Religijsko pitanje će biti jedno od temeljnih pitanja 21. stoljeća. To državni
Državnici moraju to znati. Svaki društveni akter to mora znati. Mislilo se da se zapadna civilizacija riješila religije, nije. Ona se vraća u jednom drugom obliku. Dobro, to je jedan aspekt. Dakle, i najgora uvreda Bogu je manipulirati Boga. Mm-hmm. Da se vratim na onaj slogan Francuske Republike, sloboda, jednakost i bratstvo. Da završimo s francuskom, ako mogu tako reći. Sloboda ne znači slobodarstvo ili liberalizam. Sloboda govora, primjerice, ili izražavanja ne znači sloboda karikaturiranja, pardon, ili vrijeđanja drugoga. Jednakost je načelno osigurana u sekularnom društvu. Vjere među sobom nemaju jednakosti. A o bratstvu je govorio i Papa Franjo i međusobno. A o bratstvo, ko što kaže monsenjor Avlin iz Marseja, bratstvo ne pada s neba, treba ga graditi susretima, dijalogom i zajedničkom suradnjom. Evo, što su? Njihov jedan od glavnih ideologa, ovdje se spominje u knjizi, koga oni štuju kao svog velikog proroka, je Albert Pike. Američki mason, general južnjačke vojske u američkom građanskom ratu, ali zanimljivo, iako je dobila poražena vojska, on je jedini general južnjačke vojske koji ima svoj spomenik u Washingtonu. To ne zbog toga što je bio na južnjačkoj strani, nego zbog ovog njegove masonske uloge. On je napisao jednu knjigu, zove se Moral i dogma, koju masoni u svojim ložama drže i nazivaju masonskom biblijom. I u toj knjizi on otvoreno otkriva tko je njihov bog kojom se klanja. On doslovce kaže, naš bog je Lucifer. To je naš bog. Prema javnosti oni svog boga nazivaju veliki arhitekt univerzuma. Tu je interesantno, opet se vraćam na ovoga Pajka, to sam htio i reći, znači njegova ta korespondencija sa spomenutim Macinijem, koja je objavljena, to je kraj 19. stoljeća, gdje Albert Pajk daje plan kako konačno koncipirati i doći do tog finalizacije tog projekta novog svjetskog poretka, odnosno vladavine Lucifera na zemlji. To kaže u tri koraka, u tri svjetska rata. Pazite, to je kraj 19. stoljeća što on piše. Znači, kaže, prvo ćemo napraviti prvi svjetski rat. Kaže, da se zbace s položaja moći ruske careve i time Rusiju čine tvrđavom ateističkog komunizma. Kao što znamo, to se i dogodilo. But I'm no puppeteer, Kevin. I don't make things happen. Doesn't work like that. What did you do to Marianne? Free will. It's like butterfly wings. Once touched, they never get off the ground. No, I only set the stage. You pull your own strings. Who told you to pull out all the stops on Mr. Geddes? Who made that choice? It's entrapment. You set me up. You played me. It was a test, your test. And Colin, knowing he was guilty, seeing those pictures, what did you do? Kaže onda, drugi svjetski rat treba biti potaknut iskorištavanjem razlike između fašista i političkih cionista. Tada fašizam još nije ni postojao, a on već piše o njemu. Znači, bio je unaprijed isplaniran. Kaže, taj rat treba biti uspostavljen na takav način da za posljedicu ima uništenje nacizma te jačanje cionizma u toj mjeri da omogući uspostavljanje suverene države Izraelu i Palestini. Kraj 19. stoljeća novo piše. A što se dogodilo? Ali sad dolazimo do ovog trećeg svjetskog rata u koji on predviđa i najavljuje. Dakle, što je on rekao o trećem svjetskom ratu? Treći svjetski rat mora biti potaknut iskorištavanjem različitosti uzrokovanih agenturom iluminata između političkih cionista i vođa islamskog svijeta. Rat treba biti vođen na takav način da se islam i politički cionizam međusobno unište.
U međuvremenu ostale će nacije još jednom podijeljene po tom pitanju biti prisiljene boriti se do točke potpune fizičke, moralne, duhovne i ekonomske iscrpljenosti. Tada će širom svijeta građani prinuđeni braniti se od revolucionarnih svjetskih manjina i istrijebiti te uništivače civilizacije i gomile. It's true that there have been high profile anti-Semitic incidents in France. In the summer of 2014, during yet another round of fighting between Israel and Gaza, several anti-Israel demonstrations turned into angry mobs. In the suburbs of Paris, pro-Palestinian demonstrators attacked Jewish-owned businesses and surrounded a synagogue. Razočarane kršćanstvom, čiji će deistički duh od tog trenutka biti bez mjera i cilja. Žudeći za idealom, ali ne znajući na što bi usmjerili svoje obožavanje, primit će istinsko svjetlo kroz univerzalnu objavu čistog Luciferovog nauka. It's time to step up and take what's yours. It's time. Free will, right? Međutim, vratimo se na jedno bolno i teško pitanje. To je pitanje muslimana. Muslimana, kakva je sudbina Hrvatske u odnosu na Bosnu i Hercegovinu? Muslimansko pitanje, braćo i sestre, to je pitanje koje dira u srce svakog Hrvata od Istre do Drine, od Jadrana do Drave. A ja ću vam kazat šta je muslimansko pitanje danas. Kako su Hrvati muslimanske vjere učinjeni neprijateljima hrvatskog naroda po propagandi današnjeg režima. Sjetimo se da je u Turskoj carevini bilo 27 vezira Hrvata. Sjetimo se Safedbega Bašagića, Čatića, Džamaludina Čauševića i dođimo do Drugog svjetskog rata, kad su partizani i komunisti došli pred Fazlagića kulu i starom Memiš Agi Džuburu, koji je branio tu kulu, to selo, rekli su: zašto braniš Fazlagića kulu kad je Hrvatska pala u Zagrebu? A stari Memiš Aga Džubur je rekao: ako je Hrvatska pala u Zagrebu, ona stoji ovdje na Fazlagića kuli i stajaće dok je živ zadnji od nas. U to vrijeme čuo se anahronizam u Drugom svjetskom ratu: sa Kozare Mujo viče, za dom spremni poglavniče. Već ga je našao, to iskreno traženje, ti iskreni bogotražitelji. Ti iskreni bogotražitelji de facto su ga već našli. I bliže je Bogu, ako hoćete, nego ja, koji ću reći za sebe da sam našao Boga i to Boga u Isusu Kristu i nema drugog puta kojega ja mogu iskrenom bogotražitelju dati i drugu sliku Boga i drugo iskustvo Boga doli ono koje je u Isusu Kristu. A onda isti put meni i njemu, i svatko od nas treba proći isti put. Isti put moramo proći. Isti i završiti na križu. Ma svatko od nas. Ali slava uskrsnuća je ona koja je svima nama zagarantirana. I to vam je. Ako vjeruješ, bit će ti. I ko vjeruje u Isusa Krista, raspetoga i uskrsloga, eto mu vječni život. To je vječni, što je vjera naša? Vječni život. I to je ono što ja nosim u sebi. I što u meni, poput gorušićina zrna, malo po malo raste. I ja bi volio kad bi ja mogao reći: evo, imam vjeru kao gorušićino zrno, sad ću vam osor prebaciti za vraća. Je li to poanta vjere?
Kao što smo rekli, sa islamom nema dijaloga, ali ima sa muslimanima. Kao što smo rekli, sa islamom nema dijaloga, ali ima sa muslimanima. Da mi moramo se potruditi, jasno, razgraničiti između istinite vjere i lažne vjere. I da postoje ljudi koji još nisu pronašli razloge za vjeru jednoga živoga, istinitoga Boga, Boga Oca, Gospodina našega Isusa Krista, ali ne pripadaju lažnoj vjeri i ne ispovijedaju lažnu vjeru. Jel me pratite što govori? Za islam se kaže da je jedna od tri velike svjetske religije i zajedno sa židovstvom i kršćanstvom vuče korijene od zajedničkog praoca Abrahama. Dok židovstvo i kršćanstvo doista vuku korijene od toga nam zajedničkog pretka, jedino što islam može vući je sasušeni korov. Unatoč islamskoj teologiji, židovi i kršćani nemaju apsolutno ništa zajedničko, niti sa Allahom, niti sa Muhammedom, niti sa Kuranom. Ovdje ćemo nabrojati neke temelje koji čine islam tipičnom islamskom religijom koja prkosi pravome Bogu, svim ljudima i zdravome razumu. To je sveta knjiga za sve muslimane. Konačna Božja objava koja sadrži pravila kako treba slijediti Allahove zapovjedi i na kraju time zaslužiti raj. 1,5 milijardu muslimana smatra da je to direktna riječ samoga Boga upravljena svim ljudima preko Muhameda u rasponu 22 godine. Izrazito maglovita i nejasna priča oko nastanka same knjige daje nam itekako za pravo biti siguran u njenu neautentičnost. U cijelom je moru poteškoća koje moramo prevladati da bi Kur'an potvrdili kao objavu pravoga Boga, istaknut ćemo dvije. Prva je ova. U vrijeme objava koje je Muhammed primio, niti jedna riječ nije bila zapisana. Prvo je to pamtio Muhammed, a onda ono što je zapamtio, a zapamtio je navodno sve, prenio je svojim ženama i prijateljima, koji su također sve od riječi do riječi zapamtili, te na takav način prenijeli svojim prijateljima. I tako redno. U to vrijeme, u 7. stoljeću, su rijetki znali pisati, a i oni koji su to znali, zapisivali su Allahove riječi na pergamente, devine lopatice, palmino lišće ili plosnato kamenje ili su pak jedni drugima recitirali ono što su čuli. To je tako trajalo za cijelog Muhammedovog života. Tek je nakon njegove smrti odlučeno sabrati sve što su ljudi zapamtili u jednu knjigu. I to bi bilo sasvim u redu, da je ljudska memorija nepogrešiva, a palmino lišće i kamenje neraspadljivo. Ali kako čovjek zaboravlja, a lišće trune, tako propada i mogućnost da je današnji Kur'an sačuvan u svom izvornom obliku. To potkrepljuju i podaci iz islamske rane povijesti o mnogim recima, čak i poglavljima, koji se neki sjećaju da ih je Muhammed recitirao, a svejedno nisu uključene u knjigu. Izgleda da ova savršena knjiga i nije toliko savršena. To je bio prvi problem. I zato danas razumijemo obraćenje ne više kao u 19. ili 18. stoljeću. Što je obraćenje? Obraćenje je intelektualni čin u kojemu protestanti trebaju postati katolici, pravoslavci trebaju postati katolici, muslimani trebaju postati katolici. Ne, obraćenje je najprije naše, katoličko. A drugi problem je ozbiljniji i pokazuje ne samo da Kur'an nije Božja objavljena riječ, nego jasno njezino đavolsko nadahnuće. Naime, u pismu koje je Sveti Pavao napisao Galačanima, stoje ozbiljne riječi. Ali kada bismo vam mi ili kad bi vam anđeo s neba navješćivao neko evanđelje mimo onoga koje vam mi navijesti smo, neka je proklet. Ako znamo da je anđeo Gabriel bio taj koji je Muhammedu navijestio to drugo evanđelje, očito počinjemo gledati Kur'an iz jedne druge perspektive. Tim više što se na njegovim stranicama opisuje Isus, koji nije Bog, koji nije umro na križu, koji nije spasio i otkupio svijet od grijeha, koji nije Božji sin. To nema veze sa evanđeljem. Sve ovo znači da ako se netko i objavio Muhammedu i dao mu poruku od jedinoga Boga, niti je to bio anđeo Božji, niti je to bila Božja poruka, nego trenutak kada je đavao došao na svoje.
Kuran spominje mnoge velikane povijesti spasenja. Abraham, Izak, Jakov, Mojsije, David, Salomon, Ivan Krstitelj, Marija i Isus su samo neki od njih. Ali sva njihova veličina bljedi kada se usporede sa Muhamedom. Prema islamskoj teologiji, postojala je Božja riječ i prije njega, poglavito u prvih pet knjiga Biblije i u Evanđelju, ali je s vremenom sve to i lišeno svoje savršenosti. Zato je Allah odlučio pozvati novoga proroka koji će napokon donijeti savršenu Božju riječ. Zato je pozvao arapskog trgovca Muhameda, za kojeg sam Allah kaže da je on završetak svih proroka. I zato što je završetak i na neki način vrhunac, jer je jedini donio nepogrešivu Božju objavu, pripada mu najveće mjesto u islamskoj povijesti. Također, Allah za njega kaže da je divan uzor i čovjek vrhunskih kvaliteta, te kao takav treba biti netko koga će nasljedovati svi muslimani. Međutim, ako izbliže ga pogledamo što je to uzorno u Muhamedovu životu, ostaćemo zbunjeni i s razlogom u strahu. Naime, on je u svojoj 54. godini za ženu uzeo djevojčicu od 9 godina. Prokleo svoga strica i njegovu ženu. U više navrata je pokušao samoubojstvo. Prorokovao je direktno pod utjecajem Sotone, što je sam priznao i bilo mu je kao žao poslije. Pljačkao je karavane, naredio je mučenje da bi došao do novca, nije trpio kritiku ni o sebi, ni o vjeri, već je ubijao sve takve kritičare. Rekao je da treba ubiti svakoga muslimana koji odbaci islam. Naređuje borbu protiv židova i kršćana ističući islam kao superiornu vjeru. Dopuštao je muževima da tuku svoje žene za koje je govorio da su po svojoj naravi gluplje od muškaraca. I sve ovo je samo jedan dijelić onoga što je u svom životu učinio taj lijepi uzor i čovjek vrhunskih kvaliteta. Neko može reći da je to bilo prije 1400 godina, ljudi su tada bili sirovi i da je u Starom Zavjetu ima sličnih primjera. To može biti istina. Ali je zabrinjavajuće što je Muhammed i dan danas uzor svim muslimanima i njihovom šerijatskom zakonu. I also want to speak tonight directly to Muslims throughout the world. We respect your faith. It's practiced freely by many millions of Americans and by millions more in countries that America counts as friends. Its teachings are good and peaceful. And those who commit evil in the name of Allah blaspheme the name of Allah. And one based upon the truth that America and Islam are not exclusive and need not be in competition. Instead, they overlap and share common principles, principles of justice and progress, tolerance, and the dignity of all human beings. Islam is a religion that preaches peace. And throughout history, Islam has demonstrated through words and deeds the possibilities of religious tolerance and racial equality. At the root of the crisis lies a radicalized and politicized view of Islam. An ideology that distorts and warps Islam's true message. They claim to do this in the name of Islam. That is nonsense. Islam is a religion of peace. They are not Muslims, they are monsters. Ova gospoda i gospođa nisu usamljeni primjeri ovakvih izjava, nevjerojatno udaljenih od realnosti. Ovo istina prokazuje, istina, svjetlo istine prokazuje to stanje opće ravnodušnosti danas i ljudima to tako godi danas. Istina je izgnana iz obrazovanja, javnoga odgoja, iz politike. I sve to nekako u ime pluralizma i sloboda, sloboda mišljenja, sloboda stavova. Da. Sloboda da svaki izgradi svoju istinu, da. I da je ona prihvatljiva dok ne ugrožava tuđu istinu u najboljem slučaju. Da.
E to vam je to. Zato je pitanje ono da se mi razvrstamo u teiste i ateiste, zapravo ne rješava problem. Ključni problem se rješava što je to istinita vjera, što je lažna vjera, jer čovjek bez vjere ne može. Današnjem čovjeku reći čovjek bez razuma ne može. Svatko to uzima zdravo za gotovo. Mi bez razuma nemamo. Mi kažemo da smo izgradili jednu racionalnu civilizaciju. Malo morge. Ide u Siriju. Ide u Siriju. To pripada razumu. To nije razum. To je antirazum. Oprostite, to je protubog. To se ne može podvući pod razum. Makar znamo da je kemija prirodna znanost, da proizlazi iz razuma, da su znanstvenici jako razumni, jako inteligentni, napredni ljudi, danas su in. Neće pitati teologa o društvenim zbivanjima, pitaće znanstvenik. Neka oni govore, je li tako? I to je rezultat razuma. Jesu li oni izražavali svoj osobni stav ili su samo nastojali biti politički korektni, ne mijenja puno na stvari. Oči javnosti, onoj javnosti koji su oni autoriteti se zamagljuju i mi, uvjetno rečeno, obični ljudi, više ne vidimo dobro. Prihvaćamo islam kao religiju koja navješta mir. Ima istine u tome. Ali problem je što je ta istina tanka. I ako saberemo sve miroljubive dijelove koje sadrži Kuran, dobit ćemo par stotina redaka. Od 6666 koliko ih ima u toj knjizi. Uz to imamo i par stotina redaka koji pozivaju na borbu protiv nevjernika, ne brojeći sve one druge nasilne, nepravedne, besmislene i proturječne retke kojih ima na skoro svakoj stranici. Netko može reći da si u tom kaosu svatko može odabrati ono što njemu paše. I ako mu pašu miroljubivi dijelovi, nema nikakvih problema. Neka ih slobodno uzme za mjerodavne, a sve ove ostale neka makne. Ali to nije islam. To nije ono što je činio Muhammed, kako kaže Kuran, lijepi uzor za svakog muslimana. Ali ono što bi učinio Muhammed je ono što jest činio. Proganjao bi sve nevjernike, sijao strah u kosti gdje god bi prošao, ubijao, pljačkao, mučio. U svome životu borio se u mnogim bitkama, a većina je bila osvajačka. Iako je islam doista miroljubiva religija, onda Muhammed prvi nije shvatio poruku. Ali je itekako shvatio poruku. I sa njime svi oni muslimani koji se nazivaju radikalnima, a koji zapravo nisu ništa drugo nego normalni muslimani, onakvi kakvi po islamskim standardima i trebaju biti. Vjerovali ili ne, u zadnjih 15 godina bilo je nešto manje od 27.000 džihadističkih napada širom svijeta, a prema nekim procjenama, u islamskim osvajanjima od njegova osnivanja ubijeno je oko 270 milijuna ljudi. A to je dvostruko više od ukupnog broja žrtava svih totalitarističkih režima novije svjetske povijesti. Uz to je uništeno na stotine tisuća crkava, sinagoga i hramova. Tko zna koliko je ljudi završilo u ropstvu, nasilno obraćeno na islam ili moralo plaćati nekakav porez. To je pravo krvoločno lice islama, Muhameda i Allaha. Nema dijaloga, sa islamom ne. To zvuči strogo, ali nije moguće imati ikakav dijalog sa nečime čije je sama narav protudijaloška. Ako od islama tražimo da poštuje ljudska prava na slobodu govora, na vjersku slobodu, na jednakost pred zakonom, na slobodno obrazovanje, na ravnopravnost spolova i slobodu od ropstva, moramo znati da je u samoj srži te ideologije kršenje ljudskih prava. Pogledajmo samo kako su završavali ljudi koji su kršćani, židovi, hindusi, ateisti, homoseksualne osobe ili apostate u zadnjih nekoliko godina. Mučeni, ubijani, potčinjeni, istjerani, nasilno obraćani. Tu nema dijaloga. Katekizam Katoličke crkve naoko sugerira drugačije kada kaže odluka o spasenju obuhvaća i muslimane koji se sa nama klanjaju jedinom milosrdnom Bogu. Ne zaboravite da iako se i mi i oni klanjamo jedinome Bogu, svi zajedno se ne klanjamo jedno te istom Bogu. Allah nije Jahve, Bog Abrahama, Izaka i Jakova, Bog Isusa Krista, nije islamski krvožedni i izbirljivi Bog koji želi dobro nekim ljudima, a nekima zlo. Kao što smo rekli, sa islamom nema dijaloga, ali
ima sa muslimanima. Kao što smo rekli, sa islamom nema dijaloga, ali ima sa muslimanima. A da možete danas... malo više opisati te ljude? Koje ljude? Evo, istinski bogotražitelji. Mm-hmm. Evo, o njima vam govori Lumen Fidei. Samo što je ono što ja istinskom bogotražitelju, onome koji ne ispovijeda scijentizam, koji ne ispovijeda marksizam, koji ne ispovijeda racionalizam, koji ne ispovijeda nikakvu lažnu vjeru, koji ne promiče neke idole, lažne bogove i tako dalje, nego čovjek koji iskreno traži. Koji iskreno traži. A tko iskreno traži, hoće li naći Boga? Ma već ga je našao. Kao što smo rekli, sa islamom nema dijaloga, ali ima sa muslimanima. Na sreću, samo je manji broj muslimana prihvatio islam u svome pravom značenju i zato nema puno onih koji će se pridružiti islamskoj državi, talibanima, Al-Kaidi, Hamasu, muslimanskom bratstvu, Hezbolahu ili Vahabijama. I sa njima, takvim umjerenim muslimanima, ako ih možemo tako nazvati, trebamo tražiti zajedničke vrijednosti. I zajedno se suprotstaviti islamskom zlu koje polako, ali nezadrživo prodire u naše živote. Ovo razmišljanje je ujedno i poziv na reakciju. Nemojmo tolerirati islam, jer nema hrabrosti niti napretka u toleranciji i netoleranciji. Nemojmo biti politički korektni i oduprimo se islamizaciji koja nam siječe naše kršćanske korijene. A neću mu za... Ali to što će se ti njemu zamjeriti, to je lažno. To je lažno. Jer bolje ti se je istinito zamjeriti, nego lažno ne zamjeriti. Jer kad biramo između istine i laži, što vi birate? Što nas gospodin poziva izabrati? Istinu. Bolje se je istinito zamjeriti, nego lažno ne zamjeriti. Jer koliko se god vi od njega ograđivali, ne ograđivali, oni će nam uvijek reći vaše. A možemo mi izlaziti na televiziju, možemo izlaziti i u novine, nije naš pomahnito ovaki naki džaba. I jedna zanimljiva za kraj. U islamu odnos Boga i čovjeka je odnos gospodara i roba, gdje rob nema svoju volju, nego ovisi o svome gospodaru. Vjerujem da i mnogi kršćani nemaju ništa protiv da budu robovi svoga Boga, da slijede samo ono što Isus želi. Međutim, šta ako nam se nudi nešto bolje od robskog odnosa? Sveti Ivan nam donosi ove riječi. A svima koji ga primiše, misli se na Isusa, dade vlast da postanu djeca Božja. Ne njegovi robovi, nego njegova djeca. U iskušenjima koje nas iščekuju, neka nam se smiluje i neka nas svojim blagoslovom prati Otac i Sin i Duh Sveti. Vjera je najradikalnija, najosnovnija, najelementarnija čovjekova odluka. Zašto? Da bi čovjek živio ljudskim životom, ne govorim mu što on vjeruje i koju vjeru ispovijeda. On to ne može bez vjere. On ne može ući u egzistenciju bez vjere. Uzmite malo dijete. Ko bi preživio do 10. 15. godine bez vjere? Koje to dijete? Koje to dijete bi u 7. godini mirno spavalo i čekalo svoju mamu da mu dođe dat, neće mu u 7. godinu dat sisu, doće ga probudit, dat će mu doručak, uputit će ga u školu, kad bi znalo da će ga doći zaklat. Vidiš, živi iz vjere. A jako se nekad i dogodi da ima i takvih majki koje i tu učinu, ima i takvih očeva. Vidite, ali živimo sa... Prvi najosnovniji čin je čin vjere i ovdje se radi o tome. Vjera je uvijek na kušnji, Bog je uvijek napadnut, mi imamo živa svjedočanstva napadnutosti Boga upravo u Novom Zavjetu i ne treba se samo zavaravati.
I nemojte mi postavljati pitanja koja aludiraju na vrijeme kad je cijela Europa bila kršćanska i kad je crkva bila neprikosnovena i kad je sve bilo. Jer dao sam vam odgovor na to pitanje, odnosno završit ću to. Ako to jest tako, i danas smo neprikosnoveni. Dakle, treba razlikovati ono što smo mi ljudskim mišićima, ljudskom pameću, ljudskim vratolomijama, ljudskom diplomacijom, ljudskim muljanjem ostvarili i ono što je kroz nas Bog učinio. I ono što je Bog kroz nas učinio, a to vam je crkva, ona je tu. A to što smo mi držali cijelu Europu, što su svi strepili od nas, što smo određivali kako će se spavati, ko će s kim spavati, tako dalje, što je nepovratno prošlo, to je očito bilo što? U onom istom smislu u kojem su Božju predaju i Božju riječ sveli na ljudsku predaju i ljudsku riječ. To ode i zatim nemamo što žaliti. Prema tome nemamo što žaliti. Crkva je tu. Ona je nositeljica tog naboja. Ona je nositeljica te vjere. Crkva je vjera i vjera je crkva koju je Bog htio takvom da ona bude tu i mi smo tu. E sad kad vi kažete je li teško? Uvijek je bilo jednako teško i uvijek je bilo jednako lako.